Beogradski je sud rekao hrvatski branitelj Veljko Marić kriv je za ubojstvo Petra Sljepčevića u akciji čišćenja sela Rastovca. Izricanje presude, 12 godina zatvora, pratio je Hrvoje Zovko. Hrvoje, kako je presuda obrazložena? Branko, dobar dan. Veljko Marić prvi je hrvatski branitelj koji je pred specijalnim sudom u Beogradu osuđen zbog ratnog zločina nad srpskim civilima, točnije za srpskim civilom na području općine Grubišno polje. Pa, zatvorska kazna 12 godina izrečena je, kao što među ostalim stoji u presudi, zbog okrutnog ubojstva civila Petra Sljepčevića. Nadalje, u obrazloženju presude među ostalom stoji kako rat na području Grubišnog polja nije imao karakter međunarodnog oružanog sukoba. Odvjetnik Đorđe Dozet, odvjetnik Veljka Marića, izrazio je žaljenje, najavili su žalbu i kazao je kako je njegov klijent Veljko Marić zapravo žrtva političkih igara Hrvatske i Srbije. Predstavnik Hrvatskog veleposlanstva u Beogradu, koji je pratio suđenje, izricanje presude, Filip Damjanović, izrazio je nezadovoljstvo činjenicom što suđenje nije održano u Hrvatskoj. Podsjećam, Veljko Marić je hrvatski državljanin. Događaj se dogodio u Hrvatskoj, kao i žrtve koje su navedene u presudi su iz Hrvatske, a samim time suđenje se prema tome po njemu trebalo održati u Hrvatskoj. Razgovarali smo i sa suprugom Veljka Marića, koja je došla na izricanje presude u Beogradu i bila je odobrena je posjeta u trajanju nekih 40 minuta. Ona je šokirana, kaže, presudom, kao njezin suprug. Izrazili su nezadovoljstvo odnosom hrvatskih institucija prema ovom cijelom slučaju, jer podsjećam, Veljko Marić je uhićen početkom 2010. godine, a njegovo se ime počelo spominjati tek kada je slučaj Purda dobro potresao političku scenu u Hrvatskoj početkom ove godine. Oni su također najavili da ustraju u žalbi. Tužiteljstvo za ratne zločine Republike Srbije nije komentiralo današnju presudu 12 godina, ali sa ovom današnjom nepravomoćnom presudom nije završena priča Veljka Marića i tužiteljstva za ratne zločine Srbije, jer je tužiteljstvo za ratne zločine još potkraj prošle godine, dakle u studenome, pokrenulo još jednu istragu protiv Veljka Marića zbog sumnje da je također na području Grubišnog polja 1991. počinio ratni zločin protiv civila te ratni zločin protiv ranjenika i bolesnika. Sigurno će sad ovaj slučaj izazvati brojne reakcije i polemike, posebice sad su izbori u Hrvatskoj, za par mjeseci izbori čekaju Hrvatsku, a znamo da je posljednjih dana bilo oštrih riječi i međusobnih optužbi na domaćoj političkoj sceni i zbog ovih optužnica koje su prije dva mjeseca stigle u Hrvatskoj, a u njima do početka ovog tjedna niko nije spominja, a znamo, riječ je o optužnicama koje su podignute još iz doba Miloševića. Branko? Bio je to Hrvoje Zovko u javljanju iz Beograda. Otkako je u travnju prošle godine uhićen na bugarsko-srbijanskoj granici, obitelj Veljka Marića prolazi pravnu i životnu borbu. U tome njegovoj supruzi najviše pomažu braniteljske udruge. Ogorčeni su što nisu uspjeli hrvatski zahtjevi da ga se izruči našem pravosuđu. Dan uoči presude bili smo u Marićevoj kući u Grubišnom polju. Gotovo godinu i pol u obiteljskoj kući u Grubišnom polju Marijana Marić sama živi s trojicom malodobnih sinova. Otkako je suprug Veljko u srbijanskom pritvoru, život im se, kaže, okrenuo na glavačke. Teško bi izdržala bez pomoći bližnjih. Radim kao spremačica u osnovnoj školi, područna škola Zdenci. Pa nekako se, ajde, usklađujemo. Financijski? Pa tako, pokrivamo se nekako. Dobro, nešto nam i udruge pomažu, Ministarstvo branitelja, to moram naglasiti, mi pomaže u plaćanju odvjetnika, jer sama odvjetnika ne bi mogla platiti. S Veljkom Marićem u braku je 16 godina. O čovjeku koji je nakon rata obitelj prehranjivao kao profesionalni vozač, kaže, brižan otac i dobar suprug. U oči presude teško je bilo suspregnuti emocije. A teško nam je svima, i meni i djeci. Jer djeci je teško objasniti gdje je njihov tata i zašto je tamo. Znadu oni gdje je on, ja sam njih i vodila tamo, već dva puta sam ih sve. Prvo nisam,
A onda sam vidjela da u stvari da tak samo odmaže. Možda i njemu je lakše kad vidi djecu, a i njima isto tako. Njegovi suborci kažu bio je dragovoljac Domovinskog rata od njegova početka. Oni su nas napali, mi smo se morali braniti. I sad mu se stavlja na teret nešto što jednostavno, još pogotovo u Srbiji, meni nevjerojatno, da smo mi svi u neku ruku pritvorenici Republike Hrvatske. Tako ispadne, jer ne smijemo van. Ogorčeni su što mu se sudi u Srbiji, a sporno je smatraju i samo njegovo uhićenje. Sporno je bilo to da ga je netko, nažalost, moram reći, izdao od naših ljudi, jer je čovjek bio na popisu u običnoj bilježnici. 18.4. Da bi 20. bila raspisana međunarodna tjeralica. Znači nije uhićen po međunarodnoj tjeralici. Znači netko je imao cilj da se on uhiti. Jer je znao da je prošao kroz Srbiju i da se treba tu da vrati. On je kao prvo strašno ljut, ja to moram reći, na institucije Republike Hrvatske, koje nisu dovoljno, čini mi se, napravile što se tiče samog izručenja kao prvo. Na državno odvjetništvo koje je, ako je bilo nekakvih dokaza nečega, zbog čega se istraga nešta nije provodila u Hrvatskoj. Prije puta u Beograd na izricanje presude rekla je kako mora imati snage za životnu i pravnu borbu. Drugog izbora nema. Ostaje nam žalbeni postupak. Znači, nije kriv dok žalbeni postupak traje, a naše aktivnosti će se znati. Nećemo se mirno skršteni ruku. Branitelji su već proveli peticiju diljem Hrvatske za oslobađanje Marića iz srbijanskog zatvora i izručenje Hrvatskoj. Predaće je svim mjerodavnim institucijama jedne i druge države. Nisu dvojili, obranu svojega grada stavili su ispred vlastitog života. Vukovarske ratne strahote ne zaboravljaju preživjeli branitelji legendarne 204. Koji će se sutra na dan osnutka brigade postrojiti u sjećanje na sve žrtve. Osnivanje 204. Vukovarske brigade bio je začetak obrane od velikosrpske agresije na Vukovar i odgovor Hrvatske na formiranje barikada u okolnim srpskim selima. Pretičac svega toga bio Tomislav Merčep, koji je bio u tom trenutku bio imenovan kasnije za sekretara narodne obrane. I poslije toga se njegovim odlaskom, dolaskom Dedakovića i Branka Borkovića, smo mi 23.9. dobili zapovjed o formiranju 204. Vukovarske brigade od zapovjednika zbornog područja Gorinšeka. Oko 4000 pripadnika legendarne 204. krvavo je branilo Vukovar i Hrvatsku. Iako slabo naoružani, 3 mjeseca uspješno su odolijevali napadima Novosadskog korpusa, JNA i mnogobrojnih paravojnih formacija. Za primjer, kad smo bili zarobljeni, kad smo voženi na Ovčaru, branitelji Mitnice, uz onu cestu od glavne ceste prema Ovčari je svakih 5-10 metara bio ukopan rov njihov iz kojeg je virila cijev, a pored rova su bile naslage tih njihovih čahura. To je bilo tisuće komada. Tijekom obrane grada 900 pripadnika je ubijeno, 770 ranjeno, a više od 1500 završilo u srbijanskim logorima. Jedino odličje koje većina pripadnika dobila, kažu ogorčeni branitelji, je spomenica Domovinskog rata. Tuga i jad koja se miješa s ovim, da su stavljeni na marginu vlastite države za koju su bili spremni poginuti. Pitam sve one koji su 204. brigadu stavljali u neku priču, u neke patvorine brigade, gdje su bili ti godina? Pa se sjećam neki visoki časnika koji su rekli: ja sam zadovoljan što sam prvi Hrvat koji je u časnički odor ušao u Vukovar. Ma jesu, gospod, ali su kasnili 7 godina za razliku od nas koji smo Vukovar prenijeli na svojim plećima. Žalosno je, kažu, da Vukovar nema svojih heroja ni svojih generala. Samo ovdje na groblju generala Blagu Zadru, koji je čin dobio posthumno. U svakom gradu u Hrvatskoj postoji više branitelja koji imaju veća odličja nego u Vukovaru. Ja mislim da je Vukovar zapušten, napušten, ne znam kako da to kažem, ali dobro kažem, mi smo se već navikli na to. Tomislav Josić lice je s nove srbijanske optužnice. Kao pripadnik 204. branio je grad na prvoj liniji obrane prema Borovu selu. Mene optužuje što sam pucao na pripadnike JNA koji su izlazili iz transportera. Mislim, ne znam što smo trebali, cvijeće da im bacamo ili kolače da im dijelimo.
Činjenica da oni koji su činili zločine na ovom području sad podižu optužnice protiv onih koji su branili Vukovar, smiješna je, poručuju, i sramotna. Pa mislim da ih boli ta činjenica da se ostali mali, da se ostali, kako ih je neko nazivao u tom nekom svom domenu, ono kako su oni znali prije reći, taj pašaluk. I njima je velika rana ne biti glavni u regiji, što su navikli, što im je i prije Hrvatska država dopuštala i sve države bivše SFRJ, na sreću koje više nema. Tako da jako boli rana kad ste vi nekada, što bi rekli naši ljudi ovdje u šokaciji, a vi ste veliki lola i odjedno vas neko stavi u to da ne možete ni na ulicu izaći, da vas niko ne pita ni kakvo je vrijeme napolje. Agresor i žrtva ne smiju se izjednačiti niti zamijeniti uloge, jer pravi heroji Vukovara su upravo ovi mali ljudi na čijoj je hrabrosti, krvi i životima Hrvatska postala to što je danas, priznata država na putu u Europu.